Ja se zovem Jasna Nahirni, živim u Amsterdamu već 11 godina, inače dolazim iz Hrvatske, imam 2 djece, jedno je 10 godina staro, drugo 7. Pa moj sin Nikola ima klasični autizam, on je visoko funkcionalan. Njegov najveći problem je komunikacija i što bi ljudi rekli jednostavnim riječima živi u svom svijetu. Znači, nema potrebu za komunikacijom s ljudima, najviše se voli baviti knjigama, kompjuter, zemljopis. On si sam određuje što ga zanima. Sa 3 godine krenuo je u specijalan vrtić, odnosno u vrtić za djecu sa specijalnim potrebama, 4 dana u tjednu. Nakon 3 godine počeo je ići u školu. Trenutno ide u školu za djecu sa posebnim potrebama 5 dana u tjednu. Osim toga dobiva posebnu terapiju, ABA metodu, Applied Behavior Analysis, i da to daje rezultate. Za bioterapiju čula sam sasvim slučajno i odlučila sam se povesti svoju djecu da vidim da li će to dati nekakvih rezultata, pošto se trudim, znači, radi Nikole, znači, svakakve alternativne puteve, ne bi li se nešto poboljšalo. Kada sam došla sa Nikolom na bioterapiju, on je naravno bio dosta nemiran, pošto tamo je bilo dosta ljudi, što njemu nije baš prihvatljivo. Nakon nekog vremena se je malo smirio. Kada smo došli u samu prostoriju, imala sam malo nekako čudan osjećaj, nekakav neobičan osjećaj, a tokom same terapije na meni samoj osjetila sam nekakve fizičke aktivnosti, trnce, toplinu u nogama i nekakav osjećaj zadovoljstva. Nakon terapije Nikola je počeo nešto više komunicirati. To se desilo nakon nekih 10-ak dana, recimo. Tada su i drugi ljudi u našoj okolini primijetili da je on malo više otvoren, zainteresiran za općenito događaje u njegovoj okolini. Što se mene same tiče, dan prije terapije imala sam još peludnu groznicu, a nakon toga je više nisam imala. Najveća promjena koju sam mogla primijetiti na Nikoli odrazila se u tome da se on nakon terapije mogao više igrati sa drugom djecom i komunikacija je bila puno bolja.